Neki primjeri koje još ne znamo riješiti, ali ćemo naučiti. Visina stabla. Šumar mjeri visinu jele u šumi. Od stabla jele udaljen je 20 metara. Klinometrom je izmjerio da vrh jele vidi pod kutom od 56 stupnjeva. Koliko metara je visoka jela? U ovom zadatku poznate su nam jedna stranica pravokutnog trokuta i kut pravokutnog trokuta, a tražimo duljinu druge stranice. Kuća na brijegu. Vlado ima kuću na brijegu. Od glavne ceste do njegove kuće vodi put uzbrdo dug 120 metara. Visinska razlika između ceste i kuće je 25 metara. Pod kojim se kutom Vlado uspinje? U ovom primjeru poznate su nam dvije stranice pravokutnog trokuta, a tražimo kut. Krovište. Vlasnik kuće planira napraviti novo krovište i postaviti crijep. Kuća je široka 8 metara, a krovište postavljeno tako da je simetrično, kao na skici. Prema specifikaciji proizvođača crijepa, minimalni nagib krovišta je 22 stupnja, a preporučeni nagib je 30 stupnjeva. Kolika je najmanja moguća visina krova kuće? Kolika će biti visina krova ako vlasnik napravi krov nagiba 30 stupnjeva? U ovom primjeru poznata nam je jedna stranica pravokutnog trokuta i kut, a tražimo drugu stranicu. Kako bismo riješili probleme iz ovih primjera, trebamo otkriti vezu između stranica i kutova pravokutnog trokuta.